Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u emisiju Loto 6. Prije samog izvlačenja pogledat ćemo iznose za koje igramo večeras. U ovom petom kolu igramo za jackpot u iznosu od 2 148 090 kuna i 66 lipa, a u igri Joker jackpot iznosi 548 153 kuna i 70 lipa. Igra i Joker jer su dobice 2,5 puta veći. Pogledajmo koji su to brojevi izvučeni večeras. 7, 4, 3, 5, 0, 2. Dobitna kombinacija u igri Joker glasi 7, 4, 3, 5, 0, 2. Sudjeluju Crobet online natjecanju. Pogodi najveći koeficijent i osvoji tablet, mobitel ili bonus. Više na Lutrija.hr. Sretno svim igračima. Evo nam i prvog broja večeras. 20. 39. 8, 28, 1, 33. Čekamo još dopunski broj. 3. I večerašnji dopunski broj je 11. Dobitna kombinacija ovog kola glasi 1, 8, 20, 28, 33, 39. Dopunski broj je 11. Vrijeme je za poruke Hrvatske lutrije. Sanjaš o velikoj pobjedi? Sudjeluj u nagradnom natjecanju Crobeta. Odigraj sportsko klađenje, pogodi najveći koeficijent i osvoji mobitel, tablet ili bonus. Crobet, sve je u igri. Igraj Joker i osvoji više. Biraj svoj Joker broj i ostvari 2,5 puta veće ostale dobitke, a tu je i jackpot. Lutrija. Dodir sreće. Zagrebi srećku i postani Srećković u trenu. Pronađi svoju sreću među motivima srećki i odmah se osmijehni malim i velikim dobicima. Lutrija. Dodir sreće. Velike stvari postaju još veće. Uz Eurojackpot sada možeš odigrati i Joker broj i povećati svoje šanse za dobitak. Lutrija, dodir sreće. Poštovani gledatelji, slijede dobici ovog kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen. Kao ni šestica ni 5+1, ali zato su tu drugi vrijedni dobici. Čestitke svim sretnim dobitnicima, evo što nas očekuje u sljedećem kolu. U idućem kolu u igri Joker igramo za jackpot od 600 000 kuna, a šestica je 2 milijuna 200 000 kuna. Sutra ne zaboravite i odigrati bingo jer Super Bingo 33 iznosi čak 3 milijuna i 900 000 kuna. Sretno svima i do sljedećeg susreta. Lijep pozdrav! Poštovani gledatelji, u petom kolu Lota 6 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 1, 8, 20, 28, 33, 39. Dopunski broj je broj 11. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot od 600 000 kuna, a šestica je 2 milijuna i 200 000 kuna.
Čestitke sretnim dobitnicima, do sljedećeg susreta, lijep pozdrav.